My hands are shaking. No one could have painted this except Leonardo. I think the point of fashion is not to get bored with looking at somebody. You can be a big man, a small man, a flower, a tree. We expect you here to be your team. That's the world, the team is me. And this is a part of relief. 240 million. 300 million. 400 million. I will say that you are able to be everything. Nadam se da ste uživali ovom doista uzbudljivom filmu danskog redatelja Andresa Kefeda. Zanimljivo je, već je rekla Tina, da je kostenaristica Duška Zagorac, moram spomenuti da je ona prošle godine bila članica žirija. A ja večeras pozdravljam Petru Vugrinec, povjesničarku umjetnosti, muzejsku savjetnicu u galeriji Klovićevi dvori, kustosicu mnogih važnih izložbi. Evo Petra, nakon, drugi put smo obje pogledale film, evo što ovaj slučaj slike Salvator Mundi zapravo, koja je prodana za nevjerojatnih 45 milijuna dolara, govori o današnjem svijetu visoke umjetnosti, svjetskom tržištu umjetnina, ali i svijetu koje nas okružuje. Da, pa evo, dobro večer svima. Nije lako govoriti nakon ovakvog filma, vidim auditoriju i neke kolege. Pa puno govori, naravno. Posljednje vrijeme eskalacija tih dokumentaraca koji propituju vrijednost umjetnina. Posljedica toga su i novo nastali događaji aktivista koji se zapravo najviše ispoljavaju upravo na umjetninama. Evo, u posljednjih 10 dana svjedočili smo pokušaju devastacije dijela Van Gogovih suncokreta upravo u National Gallery, zatim Monetovih lopoča. I očigledno je taj svijet umjetnina postao zanimljiv upravo i kao dobra investicija. Pa i u Hrvatskoj zapravo kada se propituju neke korupcijske afere, rijetko ćete kad u naslovu naći ima ovakve nekretnine ili brojne skupe aute ili infrastrukturu u tim nekretninama. Uglavnom su to uvijek bile slike. Kada su bile slike, one su ili umjetnine, skulpture, one su nekako simboli luksusa. A živimo u svijetu surogata, u svijetu iluzije, pa jedna od takvih iluzija je Salvator Mundi. Već na samom početku filma netko je rekao zapravo da u tom trenutku kad se slika pojavila, svi su željeli da to bude Leonardo. Da. Zašto? Pa malo sam čitala zapravo o tom pro et contra Salvator Mundi. Naravno, nisam stručnjak za Leonarda. Doduše, bila sam posljednja generacija koja je slušala profesoricu Veru Horvat-Pinterić, koja je cijeli jedan semestar nama posvetila Leonardu i to je bilo zaista inspirativno. I ja se nekako slažem sa ovim Jerryjem Saltzom, kritičarem New York magazina, koji zapravo nekako teško je povjerovati. Meni je uvijek bilo zanimljivo zašto se sve najbolje stvari događaju u Americi. Ne znam, zašto i ti baš sleti u Ameriku, ne u Hrvatsku, na primjer. E pa tako, kako bi baš taj Leonardo, provenijencija slike je nešto što je iznimno bitno. I ona je u stvari nudila brojne spekulacije. Mislim, taj Salvator Mundi očigledno je plod radionice Leonarda i tog Boltrafija kojem je u početku bio pripisivan. U britanskim inventarnim knjigama nađen je neki tekst da postoji Leonardov vaslika Salvatora Mundija koja je bila u kraljevskoj kolekciji, ali onda bi ta slika imala onaj Carolus Rex neku markaciju i pretpostavljam da kada bi baš to bio Leonardo, da bi svaki od vlasnika, a provenijencija ove slike navodno se točno može detektirati do 900. 1900. Da, otprilike, ipak bolje pokušao prevenirati to da markacija Leonarda na neki način ostaje. Postoji brojne formalne pro et contra kao argumenti.
Zanimljivo je da je u filmu zapravo zaista nedostupna upravo ta znanstvena analiza. Imamo prilike sada gledati remek djelo ili zlodjelo koje upravo prikazuje Hrvatska televizija. To su zanimljive emisije o autentifikaciji umjetničkih djela. I oni u prvom smislu zapravo pričaju o znanstvenim metodama koje su danas dostupne kako bismo sa popriličnom sigurnošću mogli reći da li je slika pripadala sigurno jednom razdoblju, a onda i radionici. Kako je onda moguće da, primjerice, svi mi vjerujemo velikim umjetničkim institucijama, evo, primjerice, Nacionalna galerija u Londonu izlaže tog Salvator Mundija? E pa to je ono što je zaista nevjerovatno. Louvre nakon svega gotovo piše, izdaje zapravo studiju i knjigu i to da je posudio princ zapravo sliku. Sve bi bilo jasno. Everybody wanted to be Leonardo. Mislim, to je fenomenalan marketing. Možda bi, teško bi tko odolio da ga ne iskoristi, mada zaista Nacionalna galerija u Londonu i Louvre, to su gotovo dva matična europska muzeja, tako da je to dosta nevjerovatno. Očigledno je bila neka argumentacija koja je išla u prilog tome, međutim, taj konsenzus stručnjaka je poprilično zanimljiv, jer nitko u stvari nije dao nekakav pismeni sud da se radi zaista o Leonardo, jer bi ga to obvezivalo. S druge strane, cijela priča oko te restauracije koja je trajala 5 godina, kada biste vi imali Leonarda, to vam je kao da imate pacijenta koji je predsjednik države i koji ima složenu bolest. Njega ne bi liječio jedan doktor, njega bi liječio čitav konzilij. I u tom smislu, kada je Diane Modestini primijetila da bi se moglo raditi o Leonardu, tu je trebalo uključiti čitav konzili prije nego što je kompletnu sliku praktički preslikao. Da, zanimljiv je njezin lik, ona kao da je zaljubljena u tu sliku i dalje istražuje i još uvijek je u Salvatoru Mundiju. Pa njoj sigurno i laska da je ona zapravo mogla naslikati nešto za što bi ljudi povjerovali da se radi o Leonardu. S druge strane, netko je lijepo rekao u filmu da je slika pre-leonardeskna da bi bila Leonardo. To je ono što mi danas poimamo. Zanimljivo je što mnogi, dakle, u međuvremenu su napisane 2 knjige. Ben Lewis se bavio tim Salvatorom Mundijem i Walter Isaacson, koji je autor i knjiga o Steve Jobsu, je napisao isto biografiju Leonarda. Oni propituju formalne strane te slike. Primjerice, kristalna kugla koju drži Leonardo, koji se posebno bavio optikom i posebno proučavao kristale za Isabelu d'Este, koja je bila supruga Sforcea, za kojeg je Leonardo stvarao i radio u Milanu. On bi zasigurno izvitoperio tu sliku pod utjecajem sfere kristala. To se nije dogodilo na toj slici, što je dosta dobar argument da se ne radi o Leonardu. I pozadina, nje nema, ona je crna, na nijednoj Leonardovoj slici nije crna. Krist nije kao frontalno prikazan, uvijek su Leonardovi portreti u tri četvrtinskoj poziciji. Dakle, ima tih formalnih, ali naravno uvijek ima i vrlo naše želje da bude to jedna od posljednjih slika koja je atribuirana Leonardu, jer je posljednja bila atribuirana Leonardu za Ermitaž muzej, to je ta Bogorodica Benoit, početkom 20. stoljeća. Može li se ikakva paralela, dobro, ajmo sad govoriti, na primjer, o tržištu umjetnina, znam da ste u supruga, Davor je ovdje. Ovdje njegova doista vrijedna zbirka, kolekcija umjetnina, uključeni ste naravno i u tu priču. Može li se ikakva paralela povući s ovim što se događa, primjerice, u svijetu i, eto, s malom jednom Hrvatskom? Pa je, uvijek je to jedna bitka. Naravno, tu su ulozi manje nula, puno manje nula. Manje, kao što je rekao, je bankovni stručnjak. I mi smo sad, kao i muzeji, ja radim u Klovićevom, mi nažalost nemamo fundus, ali puno puta se desilo da se muzej natjecao za neku vrijednu umjetninu i da je ona promakla zato što, naravno, financijske mogućnosti i operativne mogućnosti muzeja nisu takve da može brzo reagirati, ali i naše umjetnine postižu neke vrtoglave cijene u odnosu na broj, recimo, ljudi koji su izašli na Forbes svojim naslovnicama. Hrvatska tu, eto, ide u tom nekom smjeru tih vrlo nedostupnih autora, kao što su... Neki Nikolac, primjer, koja je slika, na primjer, hrvatskog umjetnika? Skulptura,
tu je gospođa Meštrović, koliko sam ju vidjela, ako se ne varam, ili je otišla, ali bila je ova napuštena koja je prodana za 331.000 eura na upravo istoj aukcijskoj kući Christie's u Pariškoj podružnici, za koju se natjecali su se i muzej Ivana Meštrovića. Ona se danas nalazi u stranom vlasništvu. Evo, mi pregovaramo da je posudimo, iduće godine izložimo. To je... Da, Klobićevi dvori pripremaju, evo možemo da. To i najaviti Meštrovićevu. Izložbu Ivana Meštrovića, 140. obljetnicu. Tako da i Bukovci, i Kniferi, naravno to su naši autori koji postižu već više milijunske u kunama cijene, ali to su stotine tisuća eura na aukcijama. Izvan aukcije, teško je reći. Petra, puno hvala na razgovoru. Eto, a vas pozivam da pogledate idući film i da do subote dođete u Raniju. Hvala vam.